Ja sam neugodno iznenađenje što ipak ništa od povišica za dužnosnike. Meni to uopće nije iznenađenje jer zakon koji su predložili je neustavan i to su oni shvatili. Vidim da je moj autoritet kod njih još uvijek postoji. Meni je drago da su premijera sustigle njegove riječi, da onaj koji protivi toga da je dosta demagogije. Evo, sad je on morao povesti to što je rekao, da oni koji su protiv su demagozi, morao je povući prijedlog. Mislite da je više razlog neustavnost nego da su shvatili evo rasti stopa inflacije, vidimo prosvjedi, svako malo, ljudi teško žive. Nije možda ipak se shvatilo da nije trenutak? Oni će objasniti što je razlog. Oni argumenti koji su isticali u raspravi nisu bili dobri argumenti i ono što su oni govorili, što je pisalo u zakonu, je bilo dosta različito. Prema tome, očekujemo od njih da ako smatraju da nešto trebaju napraviti, da to naprave po važećem zakonu, to je ustavno, ovo što su predlagali je neustavno. A osveta zastupnicima ili nema, barem kako se sada čini potrošnjinske većine, pa nema veće plaće, nema božićnice, malo se šalimo, ali možete i tako gledati. Najviše se osvetiti svojim ovim državnim tajnicima, ministrima. Dobro, ima najviše je njihovih. Nažalost, ali više je njihovih. Očekujete li da će to ipak stići s usklađivanjem plaća idućih pola godine, to da će biti povišice za... Što se budu više približavali izbori, manje su šanse da se to dogodi. Dobro, što se tiče utakmice, neka očekivanja za sutra i to što viće na večer? Kao i uvijek. Nadam se pobjedi, nadam se dobroj igri, navijam za naše, a rezultat će biti kakav bude. Ja sam prije prvenstva već postavio sebi nekakve kriterije, neuspjeh je ispadanje u grupi, pozitivna nula je ulazak u drugi krug, a sve ovo preko je uspjeh i veliki uspjeh. Prema tome četvrto mjesto je veliki uspjeh, treće mjesto je još veći uspjeh i tako dalje. Što se tiče dočeka, što tiče života? Mislim da neću biti na Braču. I samo još jedno pitanje, kada je riječ o ogradi na Markovom trgu, jučer kada je bio prosvjed vidjeli smo da se ta ograda može pomaknuti više prema crkvi, da i dalje ostane Vlada i Sabor zagrađen, ali da ipak je veći prostor za ljude, turiste pa i prosvjednike. Treba li to u buduće tako? Ako se ograda može pomaknuti, a da razina sigurnosti zbog koje je stavljena ne bude smanjena, onda neka se pomakne. Dobro.